Ova izložba dio je protokola obilježavanja Dana branilaca grada Bihaća, program je organizirala gradska uprava u saradnji sa gradskom galerijom. Na fotografijama su prikazani počeci ratnih dešavanja u gradu Bihaću, počevši sa 16. junom 1992. kada je bio prvi napad na grad. Ovo je izložba koja se nadam da će pobuditi veliko zanimanje, pogotovo kod mlađe publike koja u ovo doba nije bila ni rođena, ali evo svak će naći nekog svog na ovim fotografijama. Naš sugrađanin, gospodin Halid Alijegić, poznati pod nadimkom Njonjo, znači naši građani ga uglavnom znaju pod tim imenom, u 1992. i 1993. godini ovjekovječio je nastanak faktički prvog našeg otpora, stvaranje brigada 502. i 501. i 502. brigade, i to je nešto što će ostati za sljedeći 100 godina. Autor izložbe Halid Alijegić, inače pensionisani dugogodišnji fotoreporter, u vrijeme nastanka fotografija koje su dio postavljene izložbe, bio je zaposlen u pres centru tadašnje općine Bihać. Njegovog rada prisjetio se i ratni općinski načelnik, a sada aktuelni kantonalni ministar Adnan Alijegić. Mi smo se samo organizirali, tako da kažem, teritorijalna obrana, ovo ono. Početci su bili jako teški. Kao što se vidi ovdje na ovom dijelu izložbe, tu su bile grupe, kad ih gledamo ovako, sad kao da su grupe lovaca krenuli u lov, a u stvari ti ljudi su išli braniti Bihać. Dođe nekad čovjeku, kad pogleda, kad vidi te fotografije, uplašim se, jer kad vidim kako smo mi to branili Bihać. Ovo je bilo 16.6. i nekoliko dana prije, napad na Bihać je krenuo malo i ranije. Mi smo taj datum prihvatili 16. i tad bilo najjače granatiranje, napad pokušaja ulaska u Bihać. Naš Halid Alijegić, sreća da smo ga imali u ratu, on je pratio ova događanja, znači od samog početka rata pa do kraja. Alijeviću ovo nije prva postavka ratnih fotografija, ali su, prema njegovim riječima, jedine sačuvane fotografije iz tog perioda, baš kako i glasi naziv izložbe, početak Bihaćkog otpora.